Prvi godina je bio ponos, gdje smo svi bili napeti, nabrijani, nećemo pokazati. Predsjednik vlade, ministar hrvatskih branitelja i državni tajnik. Gospodin Branko Hrg, izaslanik ministra obrane Mario Banožića i državni tajnik. Brigadni general Željko Ljubac, zapovjednik zapovjedništva za gospodin David Sušac, zamjenik načelnika općine Erdut sa članom općinskog vijeća općine Erdut. Straža, pozor! Danas nazočne, članovi udruge proizašli iz Domovinskog rata i sindikata, koji žele položiti vijence i zapaliti svijeće, na to učini dostojanstveno i odaju počast poginulim.